Još uvijek mi odzvanjaju u srcu savjeti onog kršćanina preko kojeg sam dobio iskustvo vjere u tebe, Boga živoga. Ne odbij nikoga u njegovoj potrebi. Nekad je drugoga dovoljno samo saslušati. Budi prvi koji će djelima pokazati svoju ljubav. Nikad ne zaboravi da se ljubav ljubavlju uzvraća. Možeš sve napraviti ako misliš da možeš, jer imaš dovoljno snage u sebi. Uvijek ćeš se moći izdići iznad svakog problema, ako tvoja vjera bude dovoljno jaka. Tvoja će vjera biti jaka ako je budeš hranio pozitivnim mislima i dobrom dozom optimizma. Svaki je čovjek vrijedan tvoje pažnje. Ljubav živi u tebi. Rješenje svih problema je u tvojoj glavi. Ti si dar samom sebi. Sve ovisi o tebi kako ćeš taj dar prihvatiti. Nitko nije kao ti, jedinstven si i neponovljiv. Što sebe bolje upoznaš, bolje ćeš upoznati drugoga pored sebe. Tako je, dobro Gospodine, što si mi podario svijetlih primjera u svojoj crkvi. Iz čitanja životopisa tih osoba puno sam naučio za sebe i svoj život. Kroz molitvu trodnevnica i devetnica po zagovoru svetaca dobio sam mnoge milosti i mnoge moje nakane su bile blagoslovljene. Čitajući o njihovom životu, obnavljala se moja vjera, ispunjavao sam se pozitivnim mislima, približavao sam se još više tebi. I često sam u sebi ponavljao, kad mogu oni, mogu i ja. Hvala ti, Gospodine, što upravo ti svijetli primjeri obnavljaju svetost tvoje crkve
i što ona živi. Hvala ti, Gospodine, što vjerujem kako i danas pored nas žive takve osobe. Htio bih se, Gospodine, i ja posvetiti kao oni. Želim biti svjetlo svijeta i sol ove zemlje, kako si ti rekao. Hvala ti. Isuse, sada znam, ti si put, istina i život. Tko je tebe sreo, sreo je i Oca. Tko je tebe sreo, doživio je prisutnost Duha Svetoga. Tko je tebe sreo, dobio je život. Tko je tebe sreo, više nije izgubljen i bez smisla. Toliko sam ti vrijedan da si radi mene sve druge ostavio da bi mene pronašao. Toliko ti je stalo do mene, baš ovakvog kakav jesam i baš ovakvog me voliš. Čudo se dogodilo u mom životu jer sam povjerovao. Ti si mi pomagao preko drugih da te sretnem, jer su te nosili u sebi. Od danas i ja te želim nositi drugima. Meni je darovana milost da ti kažem, evo me. Hvala ti, Isuse. Želim biti tvoje svjetlo i sol ove zemlje. Evo me, idem, Gospodine.